dobrodošli i pozdravljam vas kao predsjednik političkog odbora udruge CIVINET na početku stručnog skupa pod nazivom Gradovi, klima i promet, posvećenom održivom prometu i njegovom utjecaju na klimu u gradovima. Skup je dvodnevni, bit će niz panela, diskusija i radionica na temu kako poboljšati sve vidove prometa i posljedično kako onda tim poboljšanjem utjecati na klimu. Grad Zagreb ima veliku ambiciju mijenjati promet na bolje, sve vidove prometa, dakle i automobilistički, ali ne želimo da Zagreb bude autocentrični grad, tako kažem, nego želimo poboljšati i javni prijevoz, biciklistički, mrežu biciklističkih staza, pješačkih, dakle učiniti ga dostupnim pješacima, isto tako integrirati sa željezničkim prometom. Tu je naravno i promet u mirovanju, a onda i sagledavamo to u širem kontekstu djelovanja prometa na okoliš. Ovaj skup u tome baštinit će iskustva brojnih zemalja, udruga ukupno broj 6 članica, zemalja članica, čak 73 grada su uključene u rad ove udruge i čut ćemo brojna iskustva. Prije svega, mene osobno najviše interesiraju iskustva koja se tiču širenja pješačkih zona, konkretno iskustva Ljubljane, jer imamo veliku ambiciju proširiti pješačku zonu u Zagrebu u najskorijem periodu. Evo. Da, mi smo upravo započeli proces izmjena i dopuna generalnog urbanističkog plana. Taj proces je započeo prikupljanjem inicijativa kako mjesnih odbora, vijeća gradskih četvrti, građana, stručnih udruga, institucija i takvi inputi kao što ste vi sada naveli koji se tiču povećanja zelenih površina će također biti integrirani u te inicijative. Dakle, ne možemo to rješavati amandmanski, ne možemo to rješavati točkasto, moramo to rješavati sustavno i te izmjene i dopune generalnog urbanističkog plana će adresirati i povećanje udjela zelenih površina u gradu, dakako.